Hi, I'm Dario, and in this video I will show you the pros and cons of the return board. What exercise you can do with it, who I will recommend it for, and I'll make a comparison with a table tennis robot. I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Prije otprilike 4 mjeseca sam se odlučio kupiti return board da vidim da li može meni pomoći u treningu kad nemam partnera, ali sam također htio vidjeti da li bi trenerima moglo pomoći u radu s djecom. Ponovno sam ga koristio u tih 4 mjeseca, a mogli ste u moje zadnje 2 recenzije vidjeti da sam ga koristio za provjeru količine rotacije koje zadaju gume. Za one koji ne znaju što je to return board ili na hrvatskom povratna ploča, to je malo poveće drvo, daska s naljepljenim stanotenskim gumama koje možete mijenjati nagib i kao takav može poslužiti za trening kad nemate partnera. Razni brendovi proizvode povratne ploče i dolaze u različitim veličinama i eventualno s nekim dodatnim funkcionalnostima, ali većinom su jako slični. Ja ovdje imam povratnu ploču brenda Victas, tako da ću govoriti o njezinim prednostima i nedostacima. Što se tiče prikazanih vježbi, ostalim mogućnostima i mojeg zaključka za koga bi povratna ploča bila dobra, to se odnosi na povratnu ploču bilo kojeg brenda, a ne samo ovu Victas. Ova povratna ploča nije prevelika i teška, te se jednostavno premješta, a nagib se vrlo jednostavno podesi. Na dnu se nalaze 4 nogice obložene mekom tkaninom, pa ako ćete ju pomicati po stolu, nećete oštetiti stol. Jako dobra stvar je što prilikom namještanja nagiba imate numerirane vrijednosti nagiba, pa možete lako zapamtiti za koju vježbu vam je potreban koji nagib. Nisam se još susreo s povratnom pločom koja je to imala. Većinom imaju vijak sa strane s kojim pričvrstite ploču pod određenim kutom i nemate nikakve vrijednosti. Što se tiče veličine, meni je ovo idealnih veličina. Netko će možda reći da je premala ako usporedite s nekim drugim povratnim pločama, ali što je povratna ploča manja, to se dodatno vježba i preciznost. A i ova ploča nije baš tako mala jer zauzima 1/3 širine stola. Također, dobro dođu manje dimenzije jer ju je lakše pospremiti kad se ne koristi, dok velike povratne ploče koje dolaze na kotačićima zauzimaju u dvoranama puno mjesta. Tako da je po meni ovo win-win situacija jer vježbam preciznost, zauzima manje mjesta kad se posprema, a i manje košta od velikih ploča. No ima i ovaj oblik konstrukcije jednu manu, ali o tome malo kasnije dok vidite povratnu ploču u akciji. Krenimo prvo s forehand spinom. Ajmo malo trenirati i backhand.
početku će vjerojatno najviše problema predstavljati prva loptica kojom morate pogoditi povratnu ploču, a jednom kad vam povratna ploča vrati lopticu, onda ćete lakše nastaviti izmjenu s povratnom pločom. Jednom kad svladate tu prvu lopticu, sve je lakše. Pokazat ću vam kasnije 3 načina na koja možete započeti izmjenu s povratnom pločom. Kad se svlada ta prva loptica, onda je za djecu, početnike i prosječne rekreativce ovo odličan trening, ali za naprednije igrače postoji jedan problem. S ovom početnom lopticom koju bacite iz ruke nije moguće kreirati toliko rotacije i brzine koliko napredniji igrači mogu kreirati tokom igre. Tako da zapravo ova prva loptica određuje koliki ću nagib staviti na povratnoj ploči, a to znači da tokom izmjene uvijek moram dozirati količinu spina i jačinu udarca, jer će se u protivnom loptica od povratne ploče odbiti izvan stola. Ako povećam nagib, to se neće dogoditi, ali onda mi je jako teško prvu lopticu prebaciti preko mrežice, jer je ploča previše zatvorena i jako puno tih prvih loptica se od ploče odbija u mrežicu. Ja ove dvije vježbe rijetko kad izvodim, ovako kako sam pokazao u ova 2 videa, jer ako uvijek moram trenirati sa 50-60% snage, onda to baš nema smisla. Ali našao sam čak 2 rješenja za ovaj problem. Prvi je da mi netko ili nešto baci prvu lopticu, pa onda odmah povratna ploča može imati veći nagib. Tako da vam lopticu može baciti trener, kao što recimo baca multiball, ili kao što sam si ja složio da mi prvu lopticu baci robot. Pokazat ću vam to kasnije. A drugi način je da ploču maknete sa stola, udaljite malo i još dodatno malo povisite iznad razine stola. Time ste dobili da možete puno jače udariti i povećati količinu spina. Ja sam ovu povratnu ploču stavio na kutije iza stola, ali u ovom slučaju bi mi dobro došla ona ploča koju sam spomenuo prije, da je na kotačiće i da stoji izvan stola. Snašao sam se i s ovom pločom, samo je potrebno malo improvizacije. Ja ću ploču, ako ju želim koristiti za ovaj oblik treninga, uvijek koristiti na ovaj način. Malo dalje od stola i mrvicu iznad. No ono za što je meni vrhunska je za trening servisa. Kako moj stil igre dosta ovisi o servisu, tako onda povremeno i treniram servis. A ništa mi još nije toliko pomoglo u treningu servisa kao povratna ploča. Vrlo jednostavno, postavimo potpuno ravno na poziciji na stolu gdje želim servirati i pomoću povratne ploče uvijek mogu vidjeti koliko rotacije imam u kojem servisu. Dok isprobavam neki novi servis ili novi način maskiranja rotacije, onda mi se zna desiti da mi je teško odrediti količinu zadane rotacije na temelju kontakta s lopticom. Jer ako, na primjer, ima puno lažnih kretanja, onda na povratnoj ploči vidim
kolike sam rotacije zadao. Kad dobro istreniram servis, onda na temelju kontakta znam koliko je rotacije, ali prilikom treninga mogu s povratnom pločom vidjeti što se točno događa. Spomenuo sam već da je najveći problem ova prva loptica, pa da vam pokažem 3 načina na koje možete to izvesti. Prvi način je da si bacite lopticu u reket, a s rukom u kojom vam je reket krenete naprijed prema loptici i upotrijebite što više zgloba kako bi zadali što više rotacije. To je moguće i s forehandom i backhand stranom, pa isprobajte s kojom vam je lakše. Drugi način je da si bacite lopticu na stol, pa nakon njenog odskoka udarite forehand ili backhand stranom reketa. Treći način je da vam neko drugi baci lopticu s druge strane stola kao da igrate. To može biti drugi igrač, trener ili robot. Što bi ja promijenio na ovoj povratnoj ploči? U ove šuplje noge bi stavio dodatne cijevi koje bi se izvlačile tako da se povratna ploča može stajati samostalno izvan stola na podu po podesivoj visini. A opet da ako želim da može biti ovog oblika kako bi je koristio na stolu. Veličinu ne bih mijenjao tako da je mogu lagano pospremiti da mi ne zauzima puno mjesta. Kao što ste vidjeli, ja sam se snašao s kutijama, a ako i vi imate potrebe za tim, moguće također postaviti iza stola dodatni stolić ili nešto slično. Da li bih preporučio povratnu ploču ili robot? Ako si možete priuštiti robot, onda robot jer nudi više mogućnosti treninga, dok ste s povratnom pločom više ograničeni. Ali ako možete kupiti oboje, onda oboje. Nisam susreo robot koji može davati toliko realne loptice kakve imate kad igrate s pravim igračom, dok povratna ploča to puno bolje simulira.
Ako vam je robot preskup, onda je povratna ploča dobra investicija ako nemate sparing partnera. Možete trenirati preciznost, rad nogu, tehniku, količinu rotacije, servis i tako dalje. Da li je dobra za rad s djecom? Definitivno. Često sam vidio u dvoranama da je jedan trener, a puno djece, pa je jasno da se onda trener istovremeno ne može svima posvetiti na jednak način. Ako djeca samostalno ne mogu međusobno prebacivati lopticu jedan drugome, često se u takvim situacijama postavi jedan ili više robota na stolove, pa se djeca izmjenjuju. No ne mogu si svi klubovi priuštiti robote, pa onda povratna ploča u takvim situacijama dobro dođe. Moguće je djeci zadati i razne natjecateljske igrice, na primjer tko će se više puta dodati s povratnom pločom, pa tko može zadati više spina na način da se provjeravaju brojevi na povratnoj ploči pod kojim kutem je postavljena. Također s tim brojevima je moguće i pratiti napredak igrača kroz određeno vrijeme, odnosno koliku maksimalnu količinu spina igrač može zadati prema kutu povratne ploče, a da loptica prođe preko mrežice. Osim djece, povratnu ploču u klubu mogu iskoristiti i stariji igrači za zagrijavanje, trening kad nemaju sparing partnera i sl. To je bilo sve za sad. Malo smo promijenili sadržaj, da nije stalno samo o gumama i drvama. Ima i druge stolnoteniske opreme o kojoj vrijedi pričati. Biće u buduće još dosta raznolikog sadržaja, tako da se pretplatite na kanal, lajkajte, šerajte i naravno do sljedećeg puta uživajte u pinganju.